Zdravo svima. Krećemo novu. What the f... Nova avantura. Ovo je jedan star. Protect the president. A sad... Ovdje... Gdje? Budite brzo, brzo da me ne ubiju moji. Ovdje moramo štitimo predsjednika. Ino... What the shit. Treba štiti ovog predsjednika što duže vozimo. Kad on umre. Pa, sve je propalo. Ovdje je mast u propast. E sada treba ići do predsjednika Nicolas Petelli. Možda ću manje pričati. Uglavnom, on je loš sebe, jer ću malo se skucamo. Znao sam. Loš je ovdje bez motora, ali nam zem. Oho, le. Idemo mi po... Bre, idemo mi po bajs. Veli ga budala ostavila ovdje. Najbolji žiti ovdje mrg. Uđi, what the fuck. Sada imamo brzo pomoga predsjedniku. Ovdje... Ovdje predsjednik ima. Predsjednik treba da izdrži 15 minuta predsjednik treba da izdrži, a da ga niko ne ubije. Ako ga neko ubije, pod predsjednik preuzima... Preuzim njegovu ulogu, imam pošto je pod predsjednik. Bre, postaje predsjednik. Kada on postane, pa tako si igra u krug dok ne ubiju. I kad nestane, i kad nestane i predsjednik i podpredsjednik, onda je kraj i kreće nova runda. Ja ću snimiti jednu rundu, već sam pa počeo. Ima dosta vremena. Dobra, par minuta. Tako sve. Ja sam sad sa predsjednikom, trenutno treba da ga štitim, za sad pa ne vidim nikakvu opasnost na mapi. Najbolje ići na neke velike ili planine ili tako neke velike mjesta. No sad još 12 minuta. I onda smo završili i dobio. Pa uglavnom ovdje trebate zaštite predsjednika, možete birati nekoliko klasa. Imate klasa security kao ja, ja sam predsjednik, to se uglavnom ovdje izabere, i podpredsjednik, predsjednik, podpredsjednik, security, policija, ima još i SWAT i FBI, ja mislim, SWAT ima sigurno, i teroristi, i civili teroristi, treba to biti predsjednika, mogu dobiju i policajci, tako na, security, civili mogu dobiju i koga hoću, jebe. Izvijete, molim vas, neko je buš iznad stana. Dobro, ne veze. Neću to da utisati na snimak. Uglavnom, ovo će biti prvi pre... Prvi da ovo snim. Još uvijek 12 minuta. Još 12 minuta od jednog partiju ćemo da snimimo, pa da imamo da ćemo uspjeti. Uje, pogrešio sam. Ovo se zove Potter, ba jo. Ja bi šo... Uff, fuck you. Ujebote. Ovdje je mast u propast. Izvijete za ovu malu pauzu, ušla je na ovu sobu, a nešto prčala nam pa ne. Puh, sad je nastio.
ostavit ću vam IP servera u deskripciji, pa ako hoćete možete slobodno doći na ovaj server, ja ću, pa ja da malo, pa nije da ne igram, igram ja ovdje, onako, možda partija na dan najviše, igram na nekom drugom serveru, njega ću da snimim, pa vjerojatno odmah poslije ove još jedne epizode. Ej, bit će sezona Protect the President i bit će ta, neću vam reći koji je server u pitanju, ali bit će i RP servera u snimanju, bit će, pa, bit će 100 servera, bit će RP servera, bit će svakakih servera koji ću da snimam, uglavnom sve u vezi sampa. Možda kasnije bude, ne znam ja, buli možda, vidjet ćemo. Ali za sad još ništa ne znam. Sada uništim ja ovaj. Dobro, brzo. Ujebot. Još jedan. Ovdje nešto koči, izgledam se. Koliko ima vozila na mapi, to vidite sami. Poslijem kuću te vidjeti, fuck. Tako da, nacijte. Što koči, nemojte se čudite puno. Puno bugova na mapi. Nije ovo neki server za snimanje, ali bit će 2-3 epizode. Sa jednom partijom, možda budu eventualno dve partije. Vidit ćemo za sad ovo počela partija, ja sam tad namjerovao da snijam. Kad počne partija, da ne snijam recimo pola, kad već prece neko ono i tako to. U svakom slučaju, bit će epizode, svakog servera će biti, evo još 8 minuta ima do kraja. Ako su tako, neko ne uspe, jebi ga, završavam tu epizodu i ćao. Ovo je misli da je Tarzan, pa pokušam, ali vidi ga, ja pokušam da pređem ono što ne može, viđu, još sam budala, ujevo, tamo predsjednik, još veća budala. Još 8 minuta, ako uspijemo da izdržimo, bit će super. Ujevo te, fuck. Lepo, 29 za stund. Mislim, uglavnom snimati, možda... Ne smije da dozvoli, ne smije da se dozvoli, ne smije da se dozvoli. Beži pre pracu, tako glupo ne mutav joj. Ode, naš predsjednik, ćao. Evo te kako, on je cheater predsjednik. Uf. A mamu mu jebem. Ostam ja helcu, sad ću te lako da ga stim. Na vezu. S čime da idem? Sad neće da specijalno ovdje odvozila. Su neke sve krnti i tako to. Pa ćemo uzeti ovdje. Nešto specijalno, nema sad ovdje odvozila. Najbolje uzeti neki motor, ovako. Autom slabo ćete uspjeti da zaštitite i da preživite. To dvoje ne. Ili ćete ga zaštititi ili ćete uvjeti. Od toga da možete birati kad ustavite. Mislim kad imate neko sa vama u autu. 6 minuta. Lepo. Biće ovo dobro za prvu epizodu. Ili ćete meni reći da vam se ovo sviđa ili ne. Vidjet ćemo da li ćemo snimati dalje. Meni ovaj server prilično nije nešto. Ima 45 igrača, mislim da dnevno ima, pa možda 30 i nešto, 36 ili 4, ne znam. Ups.